Steve's Music Guest. Dobar dan, Steve, evo, pozdrav tebi i svim slušateljima Radio Firenze. Pa to mi je jako drago. Stvarno si zadaću napravio, čoveče. Stvarno si potkovan. Evo, ovo si tako lijepo najavilo da ti ga si me oduševil. Dobar dan tebi, hvala ti na pozivu i pozdrav svima koji nas slušaju. Steve's Music Guest. Volimo Steve-a. Steve, I love you. Dobar dan tebi, Steve, i dobar dan svima koji nas slušaju. Pozdrav svim slušateljima i tebi, prijatelju moj. Ej, pozdrav, pozdrav Steve, evo, pozdrav iz Rijeke. Dobro večer, Steve, lijepi pozdrav tebi i svim slušateljima radija. Dobar dan, lijep pozdrav Steve, tebi kao i svim slušateljima radija Kirina. Dobar dan, još bolje te našao. Pozdrav tebi i svim tvojim slušateljima. Dugo i nikome već ne pričamo muzici, toliko samo svojim slušateljima da ih obavijestim, vam znaju oni koga imaju tamo na radiju. Ne, jako mi je zašta žuri, jako si mi drag sugovornik i na vašem radiju mi je ovih drago razgovarat. Dobar dan Steve, pozdrav i svim slušateljima županijskog radija Kirinus. Hvala, hvala lijepo i meni je čast gostovati na vašem radiju. Pozdravljam tebe Steve, mene začudilo kad ste me nazvali Steve. Hvala ti najviše na cijeloj priči, hvala ti na vremenu. Pa meni se čini to da je prošlo u tipi. Steve's Music Guest. Skoro sam se jako uplašio da sam prestar, trebala je najava našeg gosta zvučati ovako, kada nitko u vašem generacijskom okruženju nije čuo za Endija, onda ste prastari. Srećom, prijateljica me sinoć spasila, rekla je, pa ga znam, to je onaj mali što super pleše, pjeva Hajde da ludujemo, mislim da je iz Pakraca, bio je na nekakvim televizijskim natjecanjima, blah, blah, blah. Hvala Ljiljani, spasila mi je onu groznu najavu po mene, a meni je veliko zadovoljstvo pozdraviti Endija uživo u studiju Quirinus Radija. Endi, dobrodošao. Evo, pozdrav tebi i pozdrav svima koji nas slušaju. Tako, čuo si uvod, prvi puta si u Sisku i ja ću sad odati tajnu da je tu ispred radija jedna mala vojska obožavateljica koja pokušava doći do tebe i najvjerojatnije ukrasti koji autogram. Imaš li toga puno? Dosta, dosta. Prepoznavanja na ulici, fotografiranja, traženja autograma. I to mi je malo bilo čudno na početku i nisam se mogao na to priviknut kako sad jedan put me traže autogram i sve, ali nakon nekog vremena se navikneš i često me znaju pitati da li mi je naporno više to, da li mi to na vrh glave, stvarno nije i stvarno uživam u tome. Trebalo bi našim slušateljima na početku malo približiti Endija i početke. Ako sam ja dobro ukapirao, bio si prilično uporan i tri puta si se pojavljivao. Tako je. Tri puta sam se prijavljivao na jedan televizijski show i plesao i želio uspjeti u tome i napokon treći put jesam, treća sreća. Došao sam do četvrtog mjesta i tu je sve krenulo. Eto, tada je moj tadašnji samo kum, danas nije menadžer, došao s idejom da bi mogli snimiti pjesmu, snimiti spot, da se malo okušam i u tim vodama i iznio ideju i mojim roditeljima. Moji roditelji su pristali na to i eto, mi smo snimili pjesmu Atom koja se sad vrti u pozadini. Dugo smo razmišljali da li da idemo s tim, da li da snimimo spot i evo nakon nekih 10 mjeseci nakon snimanja pjesme smo tek snimili spot, izdali spot i evo spot danas ima 2,5 milijuna pregleda. Da, i ono što sam ja primijetio, nisi prvi maloljetnik u našem studiju, imaš pozitivne stavove prema kolegama, drugarima u školi itd. No što je čovjek mlađi, više ima ljubomore. To se vidi po tim dislajkovima, ali naravno da broj od toliko pogleda, wow, 2,5 milje, znaš ko to ima kod nas samo. A stvarno je poseban osjećaj, ima toliko pregleda i onda kad imaš toliko pregleda i kad ti se još dese neke situacije na koncertima, kad ti na primjer dođe majka s djetetom u kolicima i kaže da je njezino dijete presretno dok sluša moje pjesme, onda je to... To je stvarno onda ovo sve staviš na stranu, ove neke negativne komentare i stvarno ne treba se obazirati na to i držati neki svoj cilj i ići prema njemu i to je jednostavno to. Album je napokon vani, koliko ti je to donijelo
pozitivnog razmišljanja u tebi? Pa stalno sam govorio, još malo pa izlazi moj album, na svakom intervjuu kad me pitaju planove za budućnost, uvijek je bilo, nadam se da ću jednog dana imati svoj album u rukama, stalno sam govorio, nadam se, jedva čekam. I evo kad je on izašao sad prije nekih mjesec dana, to je stvarno poseban, moćan osjećaj, neopisiv riječima stvarno, jer kad imaš svoj album, onda znaš da zapravo vrijediš u tome s čim se baviš, i drago mi da dolaze samo pozitivni komentari od ljudi koji su preslušali album. Mi smo se stvarno potrudili i baš mi je drago da se ljudima sviđa. Da, znaš što je meni drago? Što sam također se osjetio mlađim, budući nijednu pjesmu nisam morao premotati na iduću, nego sam uživao u svakoj, imam svoje favorite, no o tome ćemo nešto kasnije. Album nije samo donio prekrasnih pjesama, nego i pregršt bonus materijala, a ono što nisam znao nek sam vidio u albumu, pročitao sam, a znamo što se pročita ne mora biti istina, da je i Tajči pohvalila tvoju verziju pjesme Hajde da ludujemo, i tu se nalazi i fotografija tebe s Tajči. Tako je. Jako dobro, ispričaj mi o tom susretu. Pa evo, prvi put smo se mi zapravo vidjeli prije jedno 2 ili 3 godine čak u Zagrebu na Čakovom koncertu. Tad sam bio 30 cm manji, duga kosa i tako, tako da kad smo se vidjeli sad, kada sam snimio obradu Hajde da ludujemo ove godine u 5. ili 6. mjesecu, smo se vidjeli dakle drugi put, iznenadila se kako sam narastao, kako se promijenilo, ona je svakim danom sve ljepša i ljepša. Toliko skromna, toliko dobra osoba, stvarno jednostavno moraš je upoznati da bi neko razumio moje sad riječi koje pričam o njoj. Ona je pohvalila pjesmu Hajde da ludujemo, i to mi je uvijek bilo, dok sam snimio pjesmu, dok sam snimio spot, mi je bilo što će ona reći, ipak je to njezina pjesma, ipak je to njezin hit, i takav hit ići obrađivati, to je, treba imati stvarno hrabrosti, jer nije lak zadatak i stvarno je veliki izazov. Tako kad mi se ona javila i u nekoliko intervjua je čak uskočila, se ju nazvali i pohvalila me jako, jako puno puta, pohvalila je spot, uživo mi je rekla što se sviđa, dala mi nekakve savjete, pošto ona imala stvarno briljantnu karijeru, još uvijek imam. Ona mi je dala savjete nekakve u vezi nastupa, u vezi snimanja pjesme, tako je, stvarno savjeti zlata vrijedni. Da, ono što je ovome što si govorio zanimljivo je da spotovi i singlovi nisu išli prečesto van, pa svakako se vidi kako odrastaš kroz spotove. I još ćemo malo progovoriti o ovim bonus materijalima, imaš i svoje tene. Tako je, postoje tenisice koje smo skladno sa s mojim imenom i sve nazvali Endisice. Logično. Tako, ima ih u više boja i tako je. Evo, to je bilo čak i prije 2 godine, ali još uvijek postoje. Imamo u sklopu albuma, evo, kao što si rekao, imamo i školski raspored i puno zanimljivosti o meni koje možda nisu znali, od najdražih jela do takvih nekakvih detalja. Evo. Rizi bizi, tako je. Samo smo se potrudili da što više približimo mene i moju osobnost fanovima. U 12. mjesecu ljudi potražuju kalendare za iduću godinu, ukoliko još niste nabavili, a volite slušati Endija, uz album možete dobiti i kalendar za 2015. godinu, i to uz fotografiju Endija, i ni manje ni više, tu je neki djedo. Tako je. Je li to Božićnjak? To je djed Božićnjak. Wow! Endi će podijeliti 2 albuma nakon jedne pjesme. 520333, uvjeti su sljedeći: da ste mlađi od 20 godina i da imate pitanje za Endija, naravno. A ja ću tebe sada pitati, kako ti je pjevati tuđe pjesme? Pjevati tuđe pjesme, pa izazov, pogotovo dok snimaš i spot i dok ju snimaš baš u studiju, onda je to stvarno velika odgovornost, kao na primjer Hajde da ludujemo. I evo, nadam se da to neće biti zadnja obrada, jer je zanimljivo je stvarno snimati i ja obožavam izazove, tako da evo, nadam se da neće biti zadnja obrada, a na koncertima
znam vrlo često raditi obrade od najpoznatijih hitova, domaćih i stranih, dakle i Bieber i One Direction i Tajić i čak smo radili 365, Saša Tini Keđe, eto. Tako nekakve obrade, volim i stvarno puno raditi uz naravno svoje pjesme koje izvodim na koncertima. E sad je meni puno to tebe lakše pitati nego kant autore. Od 10 pjesama na ovom albumu, tom prvijencu, koja ti je, možeš li izdvojiti jednu koja ti je ipak malo bolja od ostalih? Koja ti ne mora biti bolja po tekstu ili po nečemu, nego da ti najviše leži. Da mi najviše leži. Pa ajde, evo, neću reći da je najbolja, neću nijednu pjesmu izdvajati, ali nekako najposebnija pjesma na albumu mi je definitivno pjesma Ja. Znači, vrlo jednostavan naziv, Ja. koja mi je, čim sam čuo info prije nego što sam krenuo snimati pjesmu, čim sam čuo instrumental od pjesme, nekako mi je, mogu reći, ušla u uho puno brže od ostalih i puno duže ostalih. Pa ti si jedan mali egoist. Pa. Ako se ja ne varam, pjesma Ja je jedina na albumu koja ima R&B podlogicu, jel? Tako je, evo, baš zato mi je malo ostala u uhu i malo je posebnija od drugih. A da li je najbolja, stvarno ostavljam, jer sam do sad, znali smo pitati na Facebooku koja im je najdraža pjesma, pa tu dolaze i od ovih prvih pjesama, Toma, Sve ok, Recim nešto o sebi, do ovih zadnjih koji su zašli tek zajedno s albumom. Stvarno razni odgovori, vidim da, i to mi je drago da se fanovi ne mogu odlučiti koja im je najdraža, jer to onda znači da im je svaka pjesma posebna na svoj način. To si apsolutno u pravu, a sada ćemo slušati pjesmu koja je meni najviše sjela i uz koju sam najviše skakutao po sobi i mahao glavom, a nakon toga 520333 slušamo dva pitanja za Endija i dijelimo dva albuma. Dok ne nazovete 520333 porazgovarati o autorima pjesama, osim naravno Hajde da ludujemo, koju je napisao Tutić i Alka Vujica. Najviše pjesama je napisano od strane poznatih ljudi, tu je Andreja Čubrić, a tu je i Halo Halo. Halo, dobro večer svim. Dobro večer, izvolite. Pozdrav tebi i dobrodošlica Endiju u Sisku.
Hvala vam puno i još bolje vas našao. Na mladima svijet ostaje. Eto, baš me drago. Mirsa, da nećete dobiti CD, CD je namijenjen mladima, ali možete nešto... Pa ja sam mlad, puno ljeta mi. Da, i dobili ste, znači, nekoliko CD-a u zadnje vrijeme, dat ćemo priliku i drugima. Aj, to je drugo. Pozdrav, da čujemo tko je još tu, halo, halo. A, nažalost, ista priča kao Mirsa, pozdravljam Endija puno. I ne znam što ovoj pjesmi da ti da ova neka, šta to znači, šta da ti da u ovoj ljubavnoj pjesmi ti Endi? Šamač, ne nego ljubav. A ljubav, za početak, jel tako? Tako je, ljubav daje u meni. Znači u vrtiću je, okej, izašao si iz vrtića već, jel tako? Izašao sam, tako je. Aha, okej, pozdravi tog frajera što vodi ovaj, tu emisiju, znaš, s tobom i tako je. Može, pozdravit ću puno. Ajde, Endi, živio 100 godina i samo naprijed. Ajde, hvala puno, dobro. Pozdrav Zlatko. 100 godina, ali bi volio živjeti 100 godina? Naravno. Bi ja? Naravno, da, da se što duže bavim ovim poslom. Dotaknuo sam autore Andreja Čubrić i tu je isto Ines Prajo. Govorio sam ti dolje dok smo se zafrkavali o mahanjima glave da sam pričao s jednim heavy metal bandom upravo o mahanju glave i oni surađuju s Ines Prajo i to je zanimljivo. Eto vidite, heavy metal i... Ines Prajo je genijalna osoba koja genijalno piše i evo jednostavno ne znam što bi još drugo rekao osim toga. Vrlo, vrlo, vrlo posebna osoba. Kako su ovi autori, tu je i Šala i Andreja Čubrić koji sam spomenuo, kako si došao ti do njih ili oni do tebe? Pa, do njih sam došao, to jest došli smo, dakle, preko mog menadžera Mihovila Beka i stvarno mi je drago da smo do njih došli jer je veliki užitak raditi s njima, evo, pjesme su stvarno genijalno ispale, Andreja je napisala genijalan tekst, snimao sam pjesme u studiju kod Tihomira Preradovića, isto jedna genijalna osoba s kojom je užitak raditi. Još stvarno jako važno za napomenuti je i Jacques Houde koji je vokalni supervizor ovog albuma. Dakle, on mi je puno pomagao oko ovih pjesama koje stvarno nisu lake za snimiti. Tako da, znam da mi nije bilo lako sa mnom, Žako, ali evo, mi smo se potrudili i ispalo je stvarno po meni vrlo, vrlo dobro. Sad ja moram se našaliti i pitati, je li bilo tebi lako s njim? Je, s njim je jako lako i jako lijepo zaraditi. Nije nikad čak tražio nešto previše od mene, znao je dok ne mogu, ali... On je jedna od onih osoba koja ne priznaje, znači ono ne mogu, kod njega nema ne mogu, jer sve možeš samo ako se malo potrudiš, evo, to je kod njega i evo, zato smo uspjeli snimiti ovaj album jer ja sam toliko puta tijekom snimanja rekao ne mogu ovaj dio, on je rekao možeš i minutu poslije. Još to te volim iskreno. Halo, halo. Ja pozdravljam mladog čovjeka, Denija. Nisam do sada, do večeras nisam čula ništa, ja sam stara gospođa. I oduševljena sam, čovječe, sa svojim, ovom tvojom pjesmom, tako da nastavi dalje i drži se nekog svog, onako, u početku što si počeo, pa možeš preći možda na nešto drugo, ali imaj ipak nešto osnovno svoje što si započeo. Evo, hvala vam puno i ja ću se stvarno truditi ići ovako kako smo započeli, kako cijelo vrijeme idemo. Ajde, puno ti sreće želim u čitavom tvom životu i da uspiješ zaista tu gdje si započeo. Hvala vam. Laku noć. Laku noć, hvala vam puno. Hvala vam lijepo na pozivu i lijepim riječima upućenim Endiju. Endi, imam toliko pitanja, a vrijeme nam leti. Spomenuo si Žaka, pa ćemo ostati još malo sa Žakom. Uskoro imaš jednu mini turnejicu upravo s njim. Tako, evo, jedan od koncerta koji mi sjedi u ovim zimskim praznicima i ovim blagdanima je koncert 20.12. u Slavonskom Brodu zajedno sa Žakom, evo to će mi biti stvarno veliko zadovoljstvo nastupati s njim, bio sam na puno njegovih koncerata i stvarno sam uživao i zato mi je drago evo sad biti dijelom njegovog, to jest našeg zajedničkog koncerta. Ja pozivam publiku da dođe, bit će stvarno zanimljivo, pjevat će Žak i dječje pjesme i svoje najveće hitove, ja ću pjevati svoj cijeli album i obrade
I evo, nadam se da ćemo se dobro zabaviti. Slušaj, evo. Ja znam, vidiš, vrlo je nezgodno kad preslušaš par puta album, onda ti uđe ovako u uho i... Curice, dečkići, gdje ste? 520-333. Ja još imam puno pitanja za Andy, ali volio bi da i netko od vas nazove i nešto ga pita. Možda ima primjerenije pitanje od mene s ovim godinama. Koliko stigneš školu odrađivati i ove poslovne zadatke? Snimio si nam božićnu čestitku uz božićni singl, no sigurno ne samo nama, vjerojatno i to iziskuje i pripreme i vremena. I... Tu je puno truda, puno odricanja. U biti glavna stvar koju smo rekli dok smo se počeli baviti ovom poslom je da škola ne isplašta. Dakle, škola na prvom mjestu, ništa u vrijeme škole i za sad to stvarno uspijevamo. Minimalno izostajem iz škole zbog toga, ako uopće izostajem. Ali ovo pjevanje zapravo iziskuje, kažem, dosta odricanja i svega toga. Malo čak i vremena oduzme, s obzirom da idem u dvije škole, idem u plesnu i u primijenjenu školu u Zagrebu. Nisam iz Zagreba, nego sam iz Pakraca, dakle trebam putovati nekad i doma. Dosta rijetko sam doma, ali eto, sad dolaze zato zimski praznici. Yeah. Uz sve te koncerte, ja sam rekao puno puta da meni koncerti nisu niti malo naporni, nego mi to velika uživancija. Tako da, evo, znači sad za zimu uživam uz koncerte i uz odmaranje. I nastupaš li na koncertima u Endisicama? Da li nastupam? Pa sad, u zadnje vrijeme baš i ne, ali mislim da bi mogli vratiti taj trend, pošto smo nastupali, puno koncerata smo odradili u njima. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, tko je s nama? Iva Antolić. Iva Antolić, jel ti slušaš Endija? Da. Što ćeš ga pitati? Kako sam? Dobro. Evo, odgovorila se umjesto mene, ja sam stvarno dobro. Kak si ti? Dobro. Ajde, baš mi drago. Koliko imaš godina? 6 godina. Pa mislim da ovo pitanje zaslužuje jedan album. Stvarno. Evo. Da. Puno pozdrava ti šaljem i mislim da jesim. Jel tako? Svojila je... Kako se zoveš? Iva? Iva. Evo, znači, mislim da si Iva osvojila album i nadam se da ćeš uživati njemu. Mhm. Eto, reci mami i tati da dođu do radija. Pa će dobiti CD-ić, može? Pa. Molim, pa. Ja se nikak naslušam. Želja ti je... Cijelo vrijeme plešeš. Želja ti je u prvom redu biti plesač. Jesi plesač, ali biti to u prvom planu. No, u cijeloj toj priči sada si i pjevač. Pjevaš tuđe pjesme, jel drugi pišu za tebe, jesi li razmišljao, jesi li možda već nešto pripremio, nešto pisati? Pa razmišljao jesam, da li sam pripremio, to bi još ostavio za tajnu, pošto mi, znate kako se to radi, kad izdaš jedan album, već planiraš drugi. Tako da evo, možda za neki drugi album bude i moje vlastito nekako autorsko djelo, stvarno se nadam. Jer to je zapravo, tako ću najbolje pokazati svoju osobnost ako napišem neku svoju pjesmu i da tako će me fanovi zapravo najbolje upoznati. Govorimo li samo o tekstu ili je tu i malo... S obzirom da još nisam nikad imao prilike raditi instrumental, mislim da to još neko vrijeme, koliko zna, možda se do drugog albuma nekako educiram po pitanju toga i možda napišem i nekakav za početak vrlo jednostavan instrumental, ali što se tiče pjesama, jako puno sam ih pisao ko manji i stvarno svi su me u Pakracu znali po mojim pjesmama, tako da po pisanju pjesama imam iskustva, a instrumental to će još pričekati. Nekad sam znao brojati, ne znam znam li još, 10 je pjesama na albumu i 5 singlova. Dakle,
Znam, brojat, wow. Bravo. Božićni singl je vani, hoće li, ja mislim da zavrijeđuju još neke pjesme da budu singlovi, kako stojiš ti? Naravno, mi već na veliko pripremamo planove za sljedeću godinu i za snimanje spotova za ove pjesme, dakle, koje su izašle zajedno s albumom, pripremamo dosta, dosta iznenađenja, ali ja inače kad počnem pričati o nečemu, ja uvijek sve kažem, tako da, evo, sad ću zašutit, samo evo ću reći da pripremamo iznenađenja. To sram te bilo. Govoreći o spotovima, u jednom spotu šaraš tamo nešto, crtaš, pokazuješ o čemu razmišljaš i završiš na jednom ogromnom stolcu. Tako je. Daj mi reci nešto o tome. To je zanimljiv spot kojim često me ljudi, evo, kao što si mi ti rekao, daj mi reci nešto o tom spotu, gdje je sniman, kako je sniman. To je bilo jedno zanimljivo iskustvo snimanja tog spota, zato što sam imao osjećaj tijekom cijelog snimanja da snimamo film, a ne spot, zato što je tu bilo par kamiona opreme, helikopter, dizalica, jer je ona stolica ogromna, to je stvarno toliko velika stolica u Zagrebu se nalazi, dakle dizalica je morala nekako podignuti tamo. Snimali smo u učionici gdje ja, evo, kao što si rekao, malo šaram, malo nešto razmišljam, pa me čak profesorica pozove na ploču. Ima puno plesa, puno boja, dakle šareni plesni tin, mladenački spot i za koje svi kažu da je vrlo zanimljivo, a to pokazuju i pregledi. Jer kao što smo rekli, pjesma ima 2,5 milijuna pregleda. Da. Andy, evo ga, još 3 minute do 6 sati, završit ćemo ovu priču s još jednom pjesmom. Čuli smo ono što se meni sviđa, pa budući si ti istaknuo ja... Koja hoćem... sad sviram u pozadini. Tako je, hoćemo li je čuti u cijelosti ili želiš nešto drugo? Ja bih stvarno htio da evo fanovi isto čuju i da nadam se da ćete složiti sa mnom po pitanju kako sam okarakterizirao ovu pjesmu. Imam nešto me muče riječi danas. Nemoj da te muče, nemoj. Malo R&B-a za kraj. Andy, hvala što si se dokotrljao do Siska prvi puta u našem prekrasnom gradu. Meni je bilo stvarno drago i evo nadam se da ovo nije zadnji put i da ne da ću samo imati intervju ovdje, nego da ću imati nekakav koncert ovdje. Bilo mi stvarno drago, Sisak je prekrasan grad. Sve si rekao zadnjom rečenicom, hvala. Tako je, hvala vama. Kaži gdje si nestala s njom. Znaš li da se negdje krije i on? Jel mi lažeš ako pita za me? Za me, reci što god. Slaži samo da ne osjetim bol. Ova tuga što me razdire nikada je neće ni jedan volje. I uzmi za slom, što je nekad bilo u srcu mom. Više ništa ja ne znam o tom. Jel te ljubi, jel te sjeća na me? Na me, reci što god. Slaži samo da ne osjetim bol. Ova tuga što me razdire nikada je neće ni jedan. Ja bih prešutio.
bih prešao.